Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije, dobrodošli u još jedno Izdvojeno. U večerašnjoj emisiji razgovaramo o ljetnim kampovima za mlade kojeg organiziraju SKAC-evi u Hrvatskoj, točnije ovaj u Zagrebu i onaj u Splitu koji ove godine slavi 10 godina svoga postojanja. Tako će nam se iz Splita uključiti Karla Kunac koja će nešto reći o obilježavanju ove 10. obljetnice. S nama će ove srijede biti pater Tomislav Rukavina koji će dati jednu duhovnu misu, jedan duhovni komentar, jedan svoj mali osvrt na ono što on radi sa mladima unutar SKAC-a. A prije njih u našem studiju je Đurđica Blažević, tajnica Studentskog katoličkog centra u Zagrebu. Draga Đurđica, dobro mi došli. Hvala, još bolje vas našla i pozdrav svim gledateljima. Prije nego što kažemo nešto o kampovima ove godine, prije nego što ih najavimo, prije nego što nešto kažemo onom iskustvenom, jeli što se tu doživi, mene zanima kako SKAC u Zagrebu ovih dana živi. Sigurno je jako zaposleno kod vas. Kod nas je uvijek. Ali da, ovo je jedan zanimljivi period godine gdje lagano završavaju ovi akademski programi koji se događaju kroz godinu. A s druge strane sve intenzivnije su pripreme za ljetne programe. Tako da zaista kod nas nikad nije dosadno. Da pače puno lijepih ideja, puno dobrih ljudi koji ih trudi se provesti koliko god bolje znaju i to je to. Jedan od zaštitnih znakova zagrebačkog SKAC-a, ja to volim tako reći, zaštitni znak, nekako kad se ljeto bliži često se, pogotovo među mladima, čuju Modrave. Pa evo, Modrave su sigurno u punom jeku priprema. Da, definitivno. Pa normalno je u neku ruku da su i možda i zaštitni znak, ali i jako poznate, jer su Modrave zapravo, ja koliko znam, najstariji ljetni program za mlade u Hrvatskoj. Tadašnji duhovnik SKAC-a, pater Luka Rađa, je jednostavno pokrenuo Modrave kao jedan od prvih takvih programa za mlade u Hrvatskoj. I evo, Bogu hvala, održavaju se do dana današnjeg. Tako da bit će i ovo ljeto. 6 termina ćemo imati, 3 termina nekog redovnog programa duhovno-rekreativnog i 3 termina duhovnih vježbi u šutnji po Svetom Ignaciju. Da, ono što je bitno napomenuti da se sve informacije vezano za termine, vezano za prijavu mogu pronaći na vašoj web stranici. Mi ćemo sada ovdje malo reći o naravi Modrava. Pater Luka je to pokrenuo sa nakanom, koliko sam upoznat, dakle pronalaska životnog partnera ili možda čak i otkrića životnog poziva. Pa sad, evo, što se sve to dogodi onda na Modravama? Da, to je definitivno, koliko isto ja znam, jedan od glavnih motiva bio pateru Luki, da mladi nekako lakše možda ili jednostavnije, neometeni ovom nekom svakodnevicom, pronađu taj neki svoj poziv. Nekom je to svećeništvo, redovništvo, nekom je to obiteljski poziv. I da, nerijetko se do sada događalo i vjerojatno će se, ako Bog da, i nastaviti, da ljudi tamo zaista nađu i svoga životnog partnera. Je li to jedino? Pa sigurno nije, jer jednostavno to okruženje u kojem su Modrave, dakle zaista na neki način van civilizacije, je ujedno jedan stvarno pravi odmor. Vjerojatno svakom čovjeku koji bi došao tamo bi bio pravi odmor, ali mladi tamo posebno neke izazove pronalaze za sebe, jer nema mobitela, nema struje, zubi se pere u moru, suđe se pere sa zemljom i sa morem, spava se u šatorima, pitke vode ima samo za piti i to je to, i kuhanje naravno. Tako da dosta su to ograničeni, specifični uvjeti, ali uvjeti koji zapravo pomažu onome koje je u tom programu da se fokusiraju na ono bitno, da nema tih redovnih smetnji koje inače imamo i koje nam u životu koriste, ali za odmor su definitivno dobro da ih nema. Odmorit se znači od ekrana, bilo kojih vrsta, i od bilo kojih drugih užurbanih sadržaja usmjeriti se prvo na sebe i na Boga, a onda zaista i na one ljude koji te okružuju i zapravo u njima pronalaziti Boga i koji je tvoj smisao života, gdje tebe Bog vodi
i zapravo se kroz to onda odmoriti i fizički i duhovno i mentalno. Da. Ali zanimljivo mi je to u današnjem svijetu, dakle u 21. stoljeću kada je sve ovako digitalno, kada je sve onako kako mi to volimo reći i užurbano i sve nam se nudi onako nekako na pladnju. Mladi često kada su ljetovana odlaze na određene otoke, traže mjesta gdje mogu malo se i zabaviti, što je i normalno na kraju krajeva. No kako na ovakva mjesta gdje se ljudi kada dođu moraju, kako jedna vaša kolegica iz Kaca rekla, moraju suočiti sa puno skakavaca, nema tamo ni Nutele ni mobitela. Kako ljude, odnosno što ih privlači da dođu i što ih privlači da ostanu, odnosno da se opet vrate? Što ste tu primijetili kod mladih ljudi? Što nam to govori? Da, pa dosta je tu individualnih razloga zašto netko dolazi. Najčešće je to po preporuci nekog drugog koji je već bio na Modravama. I vjerujem da je to zapravo slučaj i sa mnogim drugim programima, ne samo sa Modravama. Ta osobna preporuka je definitivno najjača. A osobna preporuka dolazi iz nečeg iskustva. Dakle, stvarno je iskustvo ono nešto što je najbolji promotor bilo čega. A zašto zapravo njih to privlači? Pa zato što to je sad neki ono suma sumarum zaključak od raznih mnogobrojnih sudionika. Zato što tamo dotaknu ono što je stvarno bitno, ono što čovjeka zaista dobro, kvalitetno ispuni do kraja. Dođu bliže Bogu, dođu bliže drugom čovjeku i nekako je to ono što je najkvalitetnije, najdublje u našem životu, a u svakodnevici je to možda puno teže dosegnuti. I kad čovjek dotakne tu istinsku ljepotu, to izvorno Božje, To je zarazno. Si ti ispunjen time i toliko ti je dobro da širiš to dalje, da želiš da i drugi to dožive i vraćaju se i vraćaju se i vraćaju se. I onda dolazimo do toga da su nama termini prijave duplo, minimalno duplo od onoga koliko su kapaciteti. Da, znam čak da ste morali smanjiti kapacitet, jer ipak je bitna i kvaliteta onoga što se tu nudi, ne samo kvantiteta. Ja nikada nisam bio, priznajem, na Modravama, no malo sam slušao iskustva onih koji su bili. Sad znam da tamo postoji određena, ajmo ju nazvati, improvizirana mala crkvica gdje se naravno slavi sveta misa, gdje se primaju sveti sakramenti. No, jedan vaš sudionik je jedan put rekao, ili sudionica, nije sad ni bitno, da je to zapravo najveća crkva na svijetu, jer onako kad padne noć, tu padnu zvijezde, tu se vidi čisto nebo. Dakle, osjeća se zaista jedna živa povezanost u crkvi. Pa evo, kakva su vaša iskustva? Tu sigurno ste bili naravno na Modravama. I što vama ljudi kažu, onako možda i u povjerenju, jel, što ste vi tu čuli od njih? Kakvi sve tu priča ima? Pa definitivno, netko ko je naučio na jednu, usudit ću se sad reći, klasičnu svetu misu u crkvi, znači ono, u klasičnim onim očekivanim formama koje inače jesu, kada dođe na Modrave i suoči se s time da je oltar praktički uz obalu, da su klupice, improvizirane klupice po kamenju i slično okolo oltara, da pogled na oltar zapravo je ujedno i pogled na obalu i na pučinu, to je sam po sebi jedan poseban doživljaj. Tim više što jednostavno ta pučina i masline koje su između doslovno pomažu osobi da se suoči sa stvorenim i da se oduševi, jer je zaista pogled predivan. I sama ta činjenica da je misa svaki dan vani, da sjediš na nekom kamenu, da cvrčci oko tebe zuje, skakavci po tebi tu i tamo skaču. Nije to toliko često, ali zaista je normalno i realno, jer smo tako u prirodi. To je stvarno onako jedinstveno. Pogotovo što često se zna dogoditi da su i sve te mise nekako predvečer, pa tamo počne možda padati i noć. Znaju biti i klanjanja, naravno, ovisno o programu. Znamo, ima zapravo i cjelodnevna klanjanja i onako pod zvijezdama. To je nešto što, opet se vraćamo na iskustvo, stvarno treba iskusiti da bi čovjek zaista mogao procijeniti ljepotu toga. Ovako samo priča može nekoga zapaliti, ali zaista je iskustvo najbolja stvar. Da. Htio bih da još pričamo o Modravama. Naravno, tu se dosta toga može još reći. Jedna je to zapravo mala oaza za jednu veliku duhovnu priču. Ja ću to tako reći. Samo bih još htio napomenuti za one koji ove godine prvi put dolaze. Isto tako sam čuo svjedočanstvo da su prvih nekoliko dana onako kritični, što se kaže, ali da se čovjek lako prilagodi i bude sretan tu.
Zanimljive su zapravo te priče. Razlika stanja kad se dolazi tokom programa i na kraju programa kad se odlazi. Zna se stvarno događati da u početku neki ni ne znaju u šta dolaze, pa se već onako možda neugodno suoče s tim da moraju poštenih 20 minuta hodati po suhozidu da bi uopće došli do prostora Modrava. Jer su znači jedina dva moguća puta do Modrava, morski put i taj suhozid iz jedne uvalice. I znači već je tu neka težina malo ono i možda nekom je prepreka. I onda kad dođu u sam prostor gdje boravimo i suoče se s tim prvim stvarima, ako ih nisu bili svjesni prije, nema struje, pa ono, gdje ću ja sad oprat zube i takve stvari. Zna biti ta neka neugoda u početku i ono, čak i otpor kod nekih, jer nije jednostavno u današnje vrijeme kad mobitel držite 0.24 u ruci, sad ga pustiti i reći dobro, je 7 dana, neću gledati na mobitel i druge još neke stvari. Stvarno tu bude ono otpora. Da, možemo jednostavno reći ljudima da se ne boji, da će biti prvi put, prvih nekoliko dana zapravo teško. To je normalno, teško, prvi dan. Već drugi dan. Pogotovo nakon Modrava će se htjeti vratiti. Tako je. Jedan od programa kojeg SKAC također organizira ove godine je jedan program na Sljemenu. Ako se ne varam, ove godine on je prvi put, ali o tome će nam reći nešto pater Tomislav Rukavina, duhovnik zagrebačkog SKAC-a. Pater Tomislav, dobrodošli u Izdvojenu. Hvala si, Marija. Navijek je. Evo, pater, da pročitam, dakle, od 12. do 18. srpnja program Više u stvorenom s Gospom, potom će početkom kolovoza program Više u stvorenom s Josipom. Dakle, imamo dva programa, ja bih rekao, po imenu su slični. O čemu se zapravo radi? Ovako. Ma, gledajte, radi se o tome da mladoga čovjeka malo izvuče van, to je zapravo ideja, je zapravo ista koji na Modravama. Da dođe više u prirodni ambijent. Zašto? Zato što je to mjesto u kojem je lakše doći do Boga. I ovoga, dakle, stvarnost koju stvara Bog ostavlja više traga njega nego onome što recimo napravimo mi. Što ne znači da ga u tome nema. Zato je Bog je najviše prisutan u čovjeku, jer je on njegovo, dakle, najsavršenije stvorenje ovdje na zemlji. I da tako malo, kako bih rekao, simbolično govorim, malo manje je u životinjama, malo manje je u biljkama. Nije manje, nego i drugačije. Jel? Uh-huh. E sad, znači, pošto je, postoji ta kuća na Sljemenu i sad se otvorile neke mogućnosti da se to može tamo ostvariti, došli smo na ideju da to i napravimo. I sad jedna od stvari koja je, dakle, vidjeli ste kao što ste sami rekli, sa Gospom, sa Isusom, dakle, različiti naglasak će biti na jednome i na drugome. Dakle, i na kraju krava i pod zaštitom Gospa i pod zaštitom Svetoga Josipa, dakle, s obzirom na djelatnosti koje će ljudi raditi. Jer ključna stvar je pomoći čovjeku da nauči naći Boga u svome danu. Tomu to sve služi. Da on kasnije to sam može, može raditi. Pošto sam ja postao župnik tu na Sljemenu, i prije toga sam bio duhovnik SKAC-a, onda se te dvije stvari doslovno povezale i zato je to moguće napraviti. Evo, to vam je suština stvari. Recite mi, pater Tomislav, evo, mladi će se odlučiti na razne kampove. Što im savjetujemo? Postoji li neka duhovna priprema kako bi uspjeli to na kvalitetan način, da tako kažemo sad, odraditi sve ono što se pred njima nalazi na tim kampovima? Postoji. I to za svaki kamp, ne samo za ovaj na Sljemenu. Svaku večer neka stanu na 5 minuta i pokušaju gledati, promatrati što se u njima taj dan događalo i s obzirom na to što se događalo, da pokušaju vidjeti, da pokušaju izmoliti gdje ih je Bog dotako taj dan, u čemu to.
Evo, to su zapravo jedni kratki, ali vrlo korisni savjeti. Recite mi, što se tiče organizacije, trebate li možda još ljudi koji će nešto pomoći, trebate li volontera, kako se ljudi mogu uopće uključiti? E sad ovako gledajte, o tome vam ja zaista puno ne znam. Jer ja to će ne nam Đurđica reći. U tehničkoj organizaciji toga, od mene se očekuje više ta duhovna stvar i izvršavanje samih zadataka koje će oni gore raditi. Možete vidjeti na stranici Taca što se sve tamo gore nalazi. Jel? Što se tiče same logistike i tako dalje, ja zaista u to nisam uključen. Mogu samo načelno nešto reći, ali mislim da je to više manje sve već pripremljeno. Da. Dobro, Pater Tomislav, evo, malo će nam Đurđica više o volonterima reći, koji su isto tako jako vrijedan i veliki dio SKAC-a. Puno vam hvala na evo, ovim vašim mislima i na ovim savjetima koje ste poslali mladima da se pripreme za ono što je pred njima. Svako dobro, Bog s vama. Evo, i ono što sam ih htio i prije upitati su volonteri, zapravo oni su jako važni unutar svakog vašeg projekta. Nisu tu samo duhovni ljetni kampovi, dosta je tu toga što vi radite. Volonteri, dakle, bez njih se ne može. Srce skaca. Srce skaca. Da. Možemo mi koji smo zaposleni smišati što god hoćemo. Možemo imati najbolje duhovnike. Ali ako mi nemamo volontere koji stvarno žele služiti zajedno sa svima nama, ne možemo onda zapravo baš puno toga provesti. Tako da zaista volonteri jesu srce skaca. Oni su ti koji čak odrađuju neke voditeljske pozicije. Uh-huh. Recimo, pričali smo o Modravama. Modrave vodi jedna volonterka, jedna vaša volonterka. Naša kolegica Slavdata. Tako je, da. I tako još neke druge programe. Od voditeljskih pozicija su i u drugim svim. Od toga da organiziraju sam program, do osmišljavanja, do brige oko logistike i tako dalje. Zapravo oni nose cijelu stvar. Može li bilo tko postati volonter ili ipak treba imati neke onako uvjete? Ovisi je li tako za koji posao. Ali ja, nekako naše iskustvo je da svako ko želi služiti kroz volontiranje ili na neki drugi način, će naći neko svoje mjesto. Nama je najvažnije zapravo, baš što je Pater Rukavina govorio, bio ti volonter, bio ti zaposlen, bio ti sudionik. Zašto radiš? Koja je tvoja svrha? Jesi li našao Boga u tome što radiš? Ili možda čak najvažnije, poziva li tebe Bog na to? Jer često mi znamo zapiliti na nešto svoje što da, bi mi htjeli, a je li to sad u istoj tračnici sa onim što Bog želi od nas, to je vjerojatno već malo kompliciranija priča, ali to je ono što mi želimo potaknuti zapravo kod svih. Prvenstveno kod volontera, ali i kod svih ostalih. Gdje tebe Bog zove? Kako je Pater Tomislav rekao, treba zastati na 5 minuta, pa onda malo slušati što Bog zapravo čovjeka želi. Zanima me, ostali smo dužni reći što se tiče sjemena, je li organizacijski, kako to stoji, je li gotovo? Pa praktički je skoro pa gotovo. Ostale su neke sitnice koje se moraju odraditi na etom prije samoga programa. Program kao takav je osmišljen, nije nešto posebno kompliciran. Ne bi odavala detalje čisto da ostanu nekakvi ipak doživljaj otkrića kad se dođe. Možda najvažnija stvar je vezana za same prijave. Znači, kao što je Pater rekao, s obzirom na posvećenost u prvom terminu Gospi, a drugom terminu Svetom Josipu, tako će nekako biti prilagođen program. I već sad vidimo, recimo, da je u drugom terminu puno više muških prijavljenih, što nas zaista oduševljava. I ja mislim da će njih čekati jedan stvarno vrlo, vrlo lijep tjedan. Ovaj prvi tjedan sa Gospom zapravo isto bit će ono program, ja mislim, koji sam po sebi će već ispuniti one koji budu u tome sudjelovali. Najavit ćemo još jedan vaš projekt kojega ove godine isto tako, ja mislim, prvi put organizirate u Splitu, no prije toga uključit ćemo i splitsku ekipu. S nama je Karla Kunac, koja je vijećnica u SKAC-u Split, koji ove godine obilježavaju 10 godina svog bogatog djelovanja i postojanja. Draga Karla, hvala Isus i Marija, dobro nam došli u Izdvojeno i evo, sretan vam 10. rođendan. Vas da Isus i Marija, bolje vas našla i evo, hvala puno. Pozdrav Karla i od mene. I Đurđica se pridružuje pozdravima i čestitkama, naravno. 10. rođendan nije mala stvar. Puno je tu mladi koji su prošli kroz SKAC, puno je ljudi koji vežu lijepe uspomene, puno je tu toga što ćete vi još i napraviti. No prije toga,
Tu je taj sami rođendan koji će trajati, ako se ne varam, 4 dana. Idemo ga sad najaviti, o čemu se radi i kako ćete vi to proslaviti u Splitu. Tako, Josipe, slavimo rođendan od sutra, od četvrtka do nedjelje. Sutra imamo dan otvorenih vrata naše udruge. Ljudi će koji se okupe imati priliku učlaniti se u udrugu, popit besplatnu kavu, saznat sve informacije koje ih zanimaju i dobiti prigodan poklončić. Zatim u petak imamo svečanu misu mladih i nakon toga slavljenje u župi pomoćnice Kršćana na Kmanu. To će animirati naš Skats band i tu će doći brojni volonteri i žitelji udruge kao i gosti iz drugih skaceva. Mm-hmm. U subotu nas očekuje sportski dan, igre cijeli dan timske, tradicionalne, intelektualne. Nakon toga u nedjelju imamo završnicu, svetu misu zahvalnicu koju će predvoditi naš nadbiskup monsignor Marin Barišić. Animirat će također Skats band i to će biti u župi Svetog Mateja na Ravnim njivama. Nakon toga nas očekuje i domjenak uz glazbu i evo tako ćemo nekako završiti proslavu našeg rođendana. Dakle, bit će jako lijepo i vidim, drago mi je što ste mi krenuli sa ovim, kako ste otvoreni za neke nove članove koji će evo moći doći po neki poklon i popiti besplatnu kavu. Karla, kada ste vi bili na početku, sad idemo ih malo privući, dakle, kada ste vi bili na početku svoga ulaska u Skats, kako je to bilo? Evo, ispričajte nam vaše svjedočanstvo, vaše iskustvo, što vam je Skats u život donio novoga? Pa ovako, još kroz srednju školu sam sudjelovala u 72 sata bez kompromisa i tada nisam znala da je to Skatsov projekt, niti sam znala što je Skats netišta, slično. I onda sam bila na dočeku jedne nove godine u organizaciji Karmeličana u Međugorju i tu sam upoznala 3 Skatsovke i tako su one polako konopcima ljubavi me privukle u Skats. Došla sam u projekt Volon, pojačaj volontiranje. I tu se nastojalo integrirati srednjoškolce u svijet volontiranja, jeli, i potaknuti ih da oni budu pozitivna promjena koju žele vidjeti i to mi je odmah bilo onako na srcu. Nakon toga sam sudjelovala kao mlada osoba, student u misama mladih, u PKP-ovima, onda sam se uključila u 3D i tako, vjerujem, u Skatsu je toliki dijapazon projekata da svaka mlada osoba s raznim čežnjama i talentima može pronaći nešto za sebe. A jednom kad uđemo i kad dođemo, onda je stvarno teško izroniti iz te priče. I tako je to sve skupa raslo. I evo od prošlog ljeta sam u vijeću. To je jedna odgovorna uloga, ali je i velika radost. Tako da evo Skats je ušao pod kožu i sad nema natrag. To je jako lijepo čuti. Kada smo se čuli prije emisije, pričali smo malo o splitskom Skatsu. Rekli ste mi da splitski Skats u ovih 10 godina zapravo ima jako lijepe i velike plodove. Idemo sad malo o njima nešto reći. Može. Evo, poznato nam je kako se splitski Skats... U biti se ideja rodila već 2008. kad su nekoliko naših mladih i prvih skacovaca bili na Modravama i onda zapaljene tom idejom su polako smišljali kako bi nešto tako donijeli u Split. S tim da je naš dalmatinac, pater Luka Rađa, čeznuo da tako nešto osnuje najprije u Splitu, no dobro, to nas je mimo išlo. Svakako su naši mladi, kažem, to počeli razvijati 2010. i polako utirati put koji je bio uzak i trnovit, ali evo plodovi su danas, Bogu hvala, veliki. Trenutno imamo 13 aktivnih projekata, neki od njih su mise mladih, 3D formacija, planinarski križni put, odnosno PKP, zatim TZ, agenti dobrote, jedan megaprojekt 72 sata bez kompromisa koji je prepoznatljiv jeli, u cijeloj domovini, ljetni program u Dračevoj luci koji nas uskoro očekuje, zatim projekt na Banovini koji traje kontinuirano već 6 mjeseci, projekt 2 jednako 1, zatim programe u popravnom domu, u dječjem domu Maestral, projekt Zajedno do uspjeha, naš Skats band, a od ove godine akademske aktivno provodimo i formaciju naših aktivnih članova, tako da evo uistinu je bogat, bogat program projekata koje udruga nudi. Da, evo, budući mi u ovoj emisiji pričamo o ljetnim kampovima, dakle, spomenuli ste da na Dračevcu imate nešto, ako se ne varam, što je to zapravo, o čemu se radi?
Nismo na Dračevicu, nego na Dračevoj luci. Na Dračevoj luci, da. Tako je. Radi se o kampu radno-duhovnog, rekreativnog i edukacijskog karaktera. Nekako nit vodilja je očuvanje prirodne i kulturne baštine samog otoka Brača. Jedna oaza u odjeljenosti od urbanog načina života, od tehnološki zasićenog načina života. Mjesto gdje mladi pronađu koliko je malo potrebno za sreću. Recimo, to tako. Pa evo, ove godine nas očekuju 4 termina ljetnog programa na Braču. U prvom terminu će biti naš pater Hrvoje Mravak. On će donijeti elemente isusovačke duhovnosti u taj termin. Nakon toga slijedi naš drugi duhovnik, Frante Vučković. U drugom terminu, u trećem terminu nam već tradicionalno dolazi Ivan Mihovel Kurkut, a u četvrtom terminu u kolovozu ove godine po prvi put će s nama biti Don Vlado Smoljo. I tu imamo program Edukator ID koji radimo u suradnji s Talents for You udrugom iz Zagreba. Tako da, uistinu, jedan lijep i bogat program nas očekuje u svim terminima. Zapravo lijep i bogat program, upravo tako. Zanima me što se tiče suradnje sa drugim skacevima. Znam da imate nešto sa Osijekom, je li tako? Tako je, Josipe. Evo, u zadnje vrijeme od potresa na Banovini nekako cijela Hrvatska se dignula na noge i to je postala super prilika da se ujedinimo i mi skacovci. Tako surađujemo na projektu na Banovini već nekoliko mjeseci. Osim toga planiramo i kamp na Banovini koji ćemo držati u rujnu u 3 termina. U jednom od termina će biti dječje ljetne igre. A osim Skac Osijek, s nama je odnedavno tu i Skac Slavonski Brod, tako da ovo je jedna lijepa priča koja poprima još šire obzore. Znači, nije samo vezana za Dalmaciju i naše područje, nego je ujedinila cijelu domovinu. I evo, želimo uistinu materijalno i duhovno obogatiti Banovinu, a i cijelu Hrvatsku. Da, to je zapravo jako lijepo. Evo, još ćemo jedan put ponoviti, dakle, ljetni kamp u Dračevoj luci. Sve informacije se mogu pronaći na vašim web stranicama. Tako je. Karla, puno hvala na gostovanju emisiji Izdvojeno. Hvala tebi, Josipe, i Boži blagoslov. Evo, čuli smo Karlu. Dakle, da opet ponavljamo, i za vaše projekte i za njihove sve informacije su, dakle, vezano za prijave, vezano za termine, su na web stranicama, lako su dostupne. Zagrebački skac stigao je ove godine do Splita, da tako kažem, tamo je jedan jako zanimljiv projekt koji se zove Žive stijene. Zašto su žive stijene? U originalu je to zapravo jedan isusovački eksperiment koji se na engleskom zove Living Stones. I da, ovo je prvi puta da ga mi u Hrvatskoj dovodimo, pa idemo probati da vidimo kako će biti. A o čemu se zapravo radi? Sudionici jednog takvog programa zapravo imaju dvije aktivnosti kao fokus. Jedna je aktivnost učenje o sakralnoj kulturi. U ovom slučaju će fokus biti na Splitskoj katedrali. A druga aktivnost je evangelizacija. Možemo reći da će na neki način turistima, ali i domaćima, ko bude zainteresiran slušati i čuti, kroz nekakve aktivnosti koje inače rade vodiči, zapravo svjedočiti svoju vjeru. Dakle, biti živa crkva, žive stijene. Kako planirate evangelizirati turiste? Je li to nešto organizirano što ćete imati s nekim skupinama ili onako kako bude, jel, u tom trenutku? To je u dogovoru sa Splitskom katedralom, a detalje će otkriti oni koji to budu iskušali. Zanimljivo mi je to, otkud se rodila uopće ta ideja. Znam da postoji nešto slično evangeliziranja sudionika Ultra Festivala u Splitu. Mm-hmm. Isto tako. I to se pokazalo jako dobrim. Pa evo, koja su vaša nadanja od ovoga projekta? Pa zapravo, bez obzira na vrstu programa, to jest u ovom slučaju eksperimenata, najvažnije, ono što je svima zajedničko, je gdje je tu bio Bog za mene. I to ono iskustvo o kojem smo zapravo na početku pričali, koje je najvažnije. Ako mi ne možemo kroz jedan takav program, a onda poslije u svakodnevici, kako je pater Rukavina spominjao, pronalaziti Boga, zaista nam je život težak i pun prepreka. Ali ako uspijemo pronalaziti Boga,
onda ga i čujemo i gdje nas vodi i što nam daje i što mi trebamo, što mi možemo, što mi ne možemo. I onda jednostavno puno ljepše živjeti, ne nužno lakše, ali puno ljepše. I to je ono što je glavno zapravo u svakome. Mi to nastojimo kroz razne eksperimente provoditi, jer naš skat se zapravo temelji na ignacijevskoj duhovnosti, a Isusovci u toj nekoj svojoj formaciji imaju 5 različitih vrsta eksperimenata i onda kroz to isto mi nekako pokušavamo formirati i sve naše mlade koji prolaze kroz program, bilo volonteri, bilo sudionici itd. Tako da srž svega je gdje je za mene bio Bog. Jesu li se... Reci slobodno. Pa neka dva dobra alata za to su zapravo jedan koji je već Pater Rukavina spomenuo, taj neki osvrt na kraju dana koji se može zvati, na primjer, egzamen, je baš to. Idem sa Bogom proći kroz svoj dan da vidim gdje je meni tu on bio, šta mi je kroz određene situacije ili ljude govorio. Jednostavno da ga očutim. Gdje, šta je to meni bilo dobro, šta mi je bilo teško. I kroz taj egzamen zapravo zaista postajemo sve bliže i bliže s njim i lakše onda i prolazimo kroz dane. A drugi alat, grubo zvuči alat, ali zapravo je vrlo lijepa stvar, takozvani magis krug. To je isto jedan od pilara, da tako kažem, isusovačkih eksperimenata. Isto možemo reći neka vrsta egzamena, ali zapravo je to jedna aktivnost koja se provodi u grupi. Isto na koncu nekakve aktivnosti ili na koncu dana ili na koncu programa, gdje kroz par pitanja prilagođena situaciji prođemo kroz to šta je kome bilo dobro u tome, to jest gdje je tko našao, susreo zapravo Boga. Drugi krug, ajmo reći, bude pitanje što nas je možda dirnulo u tom dijeljenju koje je svako iznio i kroz to zapravo jedni druge obogaćujemo tim iskustvima, posvješćujemo još više možda sebi neka iskustva, jer imamo to da znamo proletiti kroz dan i zapravo ne doživjeti stvari, a onda nas ovo ipak malo onako zaustavi da promislimo i da se prisjetimo i da možda još jednom prođemo kroz ta neka iskustva. I zapravo sa te dvije stvari, znači sa egzamenom i sa magis krugom, sve više postajemo zapravo svjesni kako smo mi, koja je naša okolina, šta se događa i onda u svemu tome gdje je zaista taj Bog bio za nas, koji je to moj Bog, kakav je taj Bog za mene. A s time onda puno lakše živjeti. Svaki put kad razgovaram s vama ljudima iz SKAC-a, da vas tako nazovem slobodno, zapravo vidim jednu crtu duboke duhovnosti. I primjerice, kad sam znao otići vaše prostorije u Palmotićevoj prije potresa koji je pogodio Zagreb, kada je onako možda dosta ljudi više dolazilo i na svete mise, naravno, dok nije bilo ove pandemije koja nas je zadesila. Ljudi su dolazili oženjeni, udani, dolazili su sa djecom. I to su svi ljudi, koliko sam shvatio, koji su već bili prije u SKAC-u za vrijeme studentskih dana ili nekih drugih, ali dalje su ostali tu. To mi je zanimljivo. Dakle, kako su ljudi, nisu napustili, onako prošli su studentski dani i otišli su. Dakle, radi se o jednom živom svjedočanstvu jedne žive vjere koja onako ne daje nešto trenutno, već daje nešto što traje i dalje. Pa, jako ste lijepo to zapravo opisali. To je ono što se trudimo činiti. Ne nešto kratkoročno, ne nešto privremeno, nego nešto što je duboko i što zapravo čovjeka priprema za cijeli život. Zato, na primjer, srž našeg djelovanja je ta formacija mladoga čovjeka koji bi trebao nekako, ako uspijemo to napraviti, kad prođe kroz naše programe, biti svjesniji sebe, imati bolji odnos sa Bogom i biti spremniji za svijet koji ga čeka kad izađe sa fakulteta, uđe u obitelj, u redovništvo, što god da ga čeka poslije. I evo, usudim se reći da često to uspjeva. Naravno, uz Božju pomoć jedino, jer nikako drugačije to ni ne ide. A plodovi se vide, zaista, jer baš kao što ste rekli, mnogi se vraćaju i mnogi se i dalje nadahnjuju na svemu tome što je zapravo bilo prije, ali još uvijek plodovi vrijede i imaju potrebu to dijeliti dalje.
I zapravo mi je drago da ste to pitali, jer smo evo baš prošlu subotu imali jedan na Sljemenu susret sa našim alumnima, znači s kacovcima koji su evo do prije koju godinu možda bili aktivni, doprinosili, služili, a isto tako onda i dobivali. I kolika je to radost kada oni sad dođu. Kakav je to susret bio? Znači, veliko obiteljski susret, ja bih rekla. Jer ne samo da su došli oni, nego naravno i supružnici i njihova djeca. I to je baš onako bilo radosno i veselo. I počeli smo sa svetom misom. Poslije svete mise smo imali naš magijski krug gdje smo malo sa paterom Špirancem prošli kroz evanđelje dana, šta je tu koga dotaknulo i na koji način. Pa smo imali druženje kroz ručak, neki kratki nagovor, a cijelo vrijeme smo imali volontere recimo koji su čuvali djecu, bar ona koja su se mogle odvojiti od roditelja. Tako da smo recimo roditeljima pružili priliku koju imaju često, zapravo jako rijetko, da budu na svetoj misiji u miru. I da, imali su čak i klanjanje. Baš mi je dirno recimo jedan komentar jedne majke koja kad smo joj rekli da će biti klanjanje, ona onako, ne znam kad sam zadnji put propovijed čula, a ne klanjanje. Tako da zapravo bilo je to baš jedno jako lijepo druženje. Ponajviše čak ne samo zbog samih alumnija, nego i zbog volontera koji su onda nekako i doživjeli te ljude koji su stvarali to što sadašnji volonteri i sudionici zapravo žive. Naprimjer, bile su djevojke koje su osnovale naš volonterski centar. Današnji volonteri, njima se podrazumijeva da to postoji. I onda sad kad im objasnimo kako je to uopće nastalo i kad vide ko je to pokrenuo, to je nekako ono ipak življa priča i dublja priča. Poticaj za dalje u svakom slučaju. Ove godine obilježava se jubilarna Isusovačka godina, odnosno Ignacijeva godina. Vi ste po duhovnim vodstvom Isusovaca. Je li kako ćete se vi uključiti? Hoćete li na neki način? I da hoćemo, ne možemo pobjeći, ali nećemo. Sve mi stvarno s njima radimo, koliko možemo im služimo. Zapravo SKAC kao takav i također i udruga Magis su dio pastorala mladih družbe Isusove u Hrvatskoj. Ono što će možda biti neka najveća uključenost sa naše strane je priprema Magisa, Europskog Magisa iduće ljeto s kojim će zapravo završiti ta Ignacijeva godina u Hrvatskoj. A Magis, taj Europski Magis je zapravo isusovački program na nivou Europe i na nivou svijeta koji u nekih tjedan do 10 dana, ovisi kako gdje, okuplja mlade iz Europe ili iz svijeta na jednom mjestu. Kako će to biti kod nas s obzirom na pandemiju? Jel imate neke, kako bih rekao, uvjete za dolazak? Da, iščekujemo prvo ovogodišnji Magis koji se događa u Slovačkoj i u Mađarskoj da vidimo kako će oni uspjeti provesti sve to i vjerujem da će nam to biti jedno dobro iskustvo za dalje, za našu iduću godinu, a onda se nadamo da će nekako sve to skupa se i smiriti i biti lakše i biti dostupnije zapravo. A ideja je znači da kroz nekih tjedan dana u zadnjem tjednu u srpnja budu eksperimenti diljem Hrvatske i ako bude moguće Bosne i Hercegovine. Znači različiti su eksperimenti, različiti programi temeljeni zapravo na isusovačkoj formaciji. I onda kad svako završi sa svojim eksperimentom, svi bi se trebali naći na jednom velikom zajedničkom festivalu koji će se vjerojatno odviti u Splitu. I onda je to jedna velika zajednička onako završnica. Da, vidimo, Split je ove godine jako bogat grad što se toga tiče. I sljedeće, naravno. Da. Evo, Đurđica, puno hvala na gostovanju emisiji Izdvojeno. Hvala vama na pozivu. Drago mi je evo, da možemo dijeliti ta naša iskustva. I evo, kogod želi, dobrodošao je stvarno kod nas. I evo, Božji blagoslov svima. Poštovani gledatelji, ostalo nam je još kratko vremena za pregled dana. Papa Franjo je u katehezi na općoj audijenciji nastavio govoriti o molitvi. Ovoga puta naglasak je stavio na sigurnost da smo uslišani, odnosno kako Bog sigurno čuje naše molitve. Međutim, upozorio je kako molitva nije čarobni štapić. Ona je razgovor i dijalog s Gospodinom. Doista, kada se molimo, možemo upasti u zamku da ne budemo oni koji će služiti Bogu, već oni koji očekuju da On služi nama. Evo onda molitve koja uvijek zahtjeva, koja želi usmjeravati događaje prema našem planu, koja ne priznaje druge projekte osim naših želja,
Umjesto toga, Isus je imao veliku mudrost stavljajući u naša usta molitvu Oče naš. Sveti Otac je u nastavku kazao kako nas apostol Pavao podsjeća da ni sami ne znamo što trebamo tražiti. Zbog toga, kada se molimo, moramo biti ponizni. To je prvo što bismo trebali imati kako bismo počeli moliti. Čini se da čak i molitva koju Isus upućuje Ocu u Getsemanskom vrtu ostaje neuslišana. Oče, ako je moguće, neka me mimoiđe ovo što me čeka. I izgleda da ga Otac nije uslišao. Sin će morati popiti kalež muke do dna, ali Velika subota nije posljednje poglavlje, jer je treći dan nedjelja, dan Uskrsnuća. Stoga naučimo biti ponizni u strpljivosti, čekajući Gospodnju milost. Čekati posljednji dan. Puno je puta predposljednji dan veoma tužan, jer su ljudske patnje veoma teške i ružne, ali Gospodin je tu i na kraju On sve rješava, zaključuje Papa Franjo. Blagoslovom velikog kancelara Hrvatskog katoličkog sveučilišta kardinala Josipa Bozanića svečano je otvoren Centar za promicanje dobrobiti ranjivih osoba. Božja dobrota pozvala nas je u život i darovala nam prigodu zajedništva s braćom i sestrama u ovom zemaljskom prebivalištu koji nas vodi prema punini života vječnog. Ta nas dobrota potiče da se brinemo jedni za druge, osobito za najranjivije među nama. Zadaća crkve, ali i svakog njezinog člana je da tu dobrotu i istinsku brigu očituje djelima ljubavi i milosrđa. Hrvatska biskupska konferencija izdala je 2013. godine smjernice za postupanje u slučajevima zlostavljanja maloljetnika i odraslih ranjivih osoba, istaknuo je kardinal. Nažalost, ni nas nije mimoišla ova rana. Hrvatska biskupska konferencija izdala je 2013. godine smjernice za postupanje u slučajevima zlostavljanja maloljetnika i odraslih ranjivih osoba. Stoga poduzimamo one mjere koje su u našoj mogućnosti kako bismo djeci i ranjivim osobama u Katoličkoj crkvi kao i u hrvatskom društvu pružili sigurnije odrastanje. Veseli me da će Zagrebačka nadbiskupija preko Hrvatskog katoličkog sveučilišta sustavnije ulagati napore i sredstva na dobrobit djece i ranjivih osoba. Centar za promicanje dobrobiti ranjivih osoba nastao je po uzoru na Centar za zaštitu djece u Rimu, te uz njihovu idejnu i stručnu podršku. Sama ideja o osnutku centra nastala je nakon druge europske konferencije formacije i prevencije. Vidjeli smo potrebu za stvaranjem jedne ustanove koja će pružati znanje i iskustvo ljudima kako bi učinili društvo i crkvu sigurnijem mjestu za sve ranjive. Centar je namijenjen dakle svim osobama koje žele sudjelovati u zaštiti djece, maloljetnika i odraslih osoba koje su u direktnom kontaktu, osobe koje su u crkvi, u školstvu, koji su redovnici, svećenici, koji se educiraju za neka duhovna zvanja. Dakle, ta se potreba javila dakle, prije više godina kada smo počeli sa edukacijama, kada smo počeli sa radionicama o zaštiti djece i maloljetnika. Zvali su nas na više mjesta, sudjelovali smo u njihovim formativnim sastancima. Ovo je prvi ovakav centar u svijetu i bit će glavni za područje centralne i istočne Europe, a trenutno se provode projekti osnivanja još 5 centara. Bilo je to sve od nas u večerašnjoj emisiji Izdvojeno. Posjetite web stranice Zagrebačkog, Splitskog, ali i drugih SKC-eva u Hrvatskoj. Nađite neki program za sebe koji će ovo vaše ljeto učiniti duhovno bogatijim. Ostanite naravno iz programa Laudato televizije i svako vam dobro.